Osijek ove sezone nažalost ne pruža onakve partije kakve smo od njih očekivali I za koje su zasigurno, obzirom na igrački I stručni kadar, itekako sposobni. No, kada imaju svoj dan, svakoj ekipi u prvenstvu mogu zagorčati poziciju na tablici. Tako je bilo I ovog puta, u gosti je na Zrinjevac došla momčad Vrgorca, koja je u dosadašnjem dijelu natjecanja skupila 8 bodova uz tek jednu pobjedu na gostovanjima. Susret su bolje otvorili crveni Vrgorčani, spuštanje glavom za Kirevskog, koji u trku ne uspijeva matirati Jamičića. Isti akteri na sceni su I napad kasnije, niti ovog puta ne trese se mreža Osijeka. I tko zna u kojem bi smjeru otišao susret da je Vrgorac iskoristio ovu kontru preko Boškovića, koji je dva igrača poslao u prostor, ali ne I Jamičića, za obranu utakmice. Ovako se Osijek uozbiljio po prvu pravu priliku iskoristio na najbolji mogući način, Nebojša Popović zabio je za 1-0 I pokazao kako se koristi kontra. Ne predaju se crveni I dvije minute kasnije, Marko Gašpar pokazuje silinu svog udarca, ruku na srce, ništa tu nije mogao, Franko Jamičić. A kada već spominjemo vratare, njegov kolega s lijeve polovice terena, Leo Rašić, također dokazuje svoje sposobnosti nakon udarca Petrušića. Strelac Gašpar još se jednom našao oči u oči sa vratarom Osijeka, koji ovog puta izlazi kao pobjednik. Solo prodor imao I Pandurević napad kasnije, Rašić siguran na vratima Vrgorca. Previše su prostora puštali igrači plavo-bijelih crvenima prilikom okomitih prolaza, jedan takav Barišića ponovno zaustavlja Jamičić. Spomenuti vratar spriječio I potpuni preokret na utakmici, igru 3-2 nije uspio okruniti kapetan Duško Martinac. Nadaleko poznata jačina udarca Josipa Šalaja svjetlo dana ugledala je u 16. minuti, teško je doista bilo što tu zamjeriti gostujućoj momčadi. Do predaha smo vidjeli još jedan pokušaj Osijeka, ali mladi Leo Rašić pokazuje pod ko zna koji put ove sezone o kakvom se talentu radi. Drugi dio dvoboja otvaramo crvenim kartonom Kozarića koji je spriječio izgledni gol uslijed igranja rukom, a sudački par Blažin Harastija bez razmišljanja pokazuje na najstrožu kaznu. To je dalo priliku Osijeku pobjeći na dva razlike, ali na scenu stupa toliko puta s razlogom spominjani 17-godišnji Leo Rašić. Vraćamo se na lijevu polovicu, još jedan prekid, još jedan dvoboj, Gašpar Jamičić, vratar plavo-bijelih, odlično postavljen. Još jednu obranu, domaći je čuvar mreže upisao napad kasnije, kada iz blizine pokušao Bošković. Kombinacija Petrušića za Damjanovića urodila je plodom u 23. minuti susreta, kiruški precizan udarac doveo je domaćina na rezultat 3:1. Ostajemo na istoj strani terena, Petrušić za Šalaja, koji iz voleja trese stativu Vrgorca. Napad kasnije, Damjanović se lijepo oslobodio Boškovića I sjurio se prema gostujućem golu, pa umjesto dodavanja za Petrušića uputio izravan udarac koji ne trese mrežu. Kirevski je potom iskoristio grešku Jakova Jurišića u predaju lopte, a još jednu fantastičnu obranu upisao Jamičić, lopta odsjeda u stativi. Međutim, gosti se vraćaju u dvoboj preko Marka Gašpara, koji svojim drugim pogotkom smanjuje na jedan razlike nakon sjajnog voleja u donji desni kut. Ipak Osijek nije dopustio nikakvo iznenađenje, Pandurović se odlučio na solo prodor I nakon slavom stila kroz obranu Vrgorca uputio udarac koji je povećao rezultat na semaforu. Samo minutu kasnije vidimo novi pogodak. Jamičić je obranio jedan pokušaj iz kosa te odmah uputio udarac kojeg Govorko nije uspio zaustaviti na pravi način I to je 5:2. Zaigrali su potom Vrgorčani sa igračem više u polju, što im je donijelo priliku I šesterca nakon još jednog igranja rukom na ovom susretu u toj zoni. Odgovornost na sebe preuzima Josip Bošković I zabija svoj 5. gol u dosadašnjem dijelu prvenstva. Crveni su nastavili loviti rezultat, vrlo blizu tome bili su minutu kasnije preko Barišića, ali neprelazan je vratar Osijeka. Mogao je domaćin odvesti utakmicu I na 3 razlike nakon greške Martinca, no grešku suigrača na srčani način ispravio je Gašpar. Do kraja dvoboja vidjeli smo još 2 pokušaja Vrgorca, prvo je tukao strijelac 2 pogotka Marko Gašpar, a susret ćemo zaključiti I ovom obranom Jamičića na pokušaj Kirevskog iz blizine. Osijek je tako prekinuo crni niz I sada se nalazi na predzadnjem mjestu sa 6 bodova.
Iduće kolo Osjećani putuju k Fenjeraša u spinjače gimke na derbi Začelja, dok će Vrgorac na svom terenu ugostiti uvijek neugodnu momčad Omisuma u dalmatinskom derbiju.